Tradicionalna podjela novogodišnjih paketića koji organizuje Centar za socijalni rad Istočne Ilidže počela je danas. Podijeljeno je 35 paketića za djecu koja su korisnici usluga centra, a paketići će se dijeliti i do pravoslavne nove godine u skladu sa donacijama koje pristižu svake godine. Ove godine je smanjen broj korisnika dječjeg doplatka, pa samim tim i negdje broj djece je manji. Međutim, u skladu sa donacijama, taj broj djece biće povećan, tako da će biti povećan broj korisnika djece koje će dobiti paketiće do kraja godine. Nema veće radosti za dijete u vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika od poklona, a nema ni veće radosti za roditelje, ali i donatore od dječjeg osmijeha koji izazove poneki slatkiš ili igračka iz paketića. Zato u vrijeme praznika nijedno dijete ne treba da bude zaboravljeno.